ovo nije odnos prema pismu koji ste provukli kroz povijesni kontekst. Vraćajući nas daleko u prošlost, ja ću vas vratiti u nešto bližu prošlost, u 20. stoljeće. Ovdje je riječ o žrtvama, ovdje je riječ o silovanim ženama, od kojih, podsjetit ću vas, najmlađa žrtva imala je 6 godina, najstarija je imala 80 godina. Kolega Pupovac, postavili ste čitav niz pitanja. To pitanje niste morali sa posebnim žarom postavljati kolegama nama na ovoj strani sabornice. To pitanje trebali ste postaviti preko puta u Vladi, jer tamo sve počinje. Ono je uzrok, ovo o čemu mi danas govorimo, to je posljedica. Kolega Pupovac, zapitali ste se s ove govornice, držeći nam na neki način lekciju kao da smo vaši studenti, a mi to ipak nismo, da li to znači da će se tu početi voditi neka antimanjinska politika? Hrvatska demokratska zajednica zagovara dijalog i toleranciju. Ja vjerujem da vi to znate. Prisjetili ste se nekih razgovora upravo sa tom istom strankom. Dakle, dijalog i tolerancija da, ali ja vas mogu pitati je li vaše današnje izlaganje išlo u smjeru tolerancije? Kolega Pupovac, nacionalne manjine bogatstvo su i dio hrvatskog društva. Vjerujem da dijelimo isto mišljenje. I njihovi pripadnici i politički predstavnici trebaju voditi takvu politiku, čuvajući svoj identitet, integrirajući ga u hrvatsko društvo i dijeliti sudbinu većinskog hrvatskog naroda. Kolega Pupovac, ovdje se ne radi o pismu, ovdje se radi o mjestu posebnog pijeteta. Odgovor na repliku, poštovani Milorad Pupovac. Poštovana kolegice, sa vašom strankom smo stvarali pretpostavke za toleranciju i toleranciju u ovom društvu. U 2 mandata. I puno prije formalne koalicije. U zadnjim godinama života predsjednika Tuđmana. To može posvjedočiti gospođa Škare Ožbolt koja sjedi ovdje. A što se tiče sadašnjeg stanja i što se tiče mojeg ukazivanja na sadašnje stanje na koje iskreće pažnju poštovani kolega Šuker, slušajte, ako vaše novo vodstvo šalje poruku nikad više sramotne koalicije sa SDSS-om, a poziva se na tog istog Tuđmana s kojim smo mi počeli provoditi mirnu reintegraciju, s kojim smo donijeli osnove za Ustavni zakon, istim tim HDZ-om koji je donio sve te pretpostavke o Zakonu o manjinama, vaše zagovaranje tolerantnog karaktera HDZ-a je prilično neuvjerljivo. Morali biste to raspraviti u stranci. Pa vas pozivam, raspravite to u stranci. Opredijelite se. Da li je tolerantno da govorite o drugim strankama s kojima ste bili u koaliciji, da je koalicija bila sramotna i to jednoj manjinskoj stranci i da je nikad više neće biti? I da nakon toga onda kreće cijela ova kampanja koja kreće. Zato da biste bili, kao što kažete, vjerodostojan HDZ. A vjerodostojan HDZ znači vjerojatno netolerantan HDZ. A ja ne bih volio da je HDZ takav, jer HDZ je jedna od ključnih hrvatskih političkih stranaka, čiju relevantnost i važnost nikad nisam podcjenjivao, što više. I u najtežim vremenima za tu stranku. Vrijeme.